Poštovani posjetitelji, cijenjeni visoki uzvanici, predstavnici vlasti, dragi nam gospodarstvenici, predstavnici medija, dame i gospodo, dragi prijatelji. Dobrodošli na svečano otvorenje zgrade konzulata Republike Hrvatske u Bosni i Hercegovini sa sjedištem u Orašju. Sve vas srdačno pozdravljam i zahvaljujem se što ste svojom nazočnošću uveličili ovaj događaj. Otvorenje Orašja, ali i stanovnici Županije Posavske dugo su priželjkivali. To za običnog čovjeka jednostavnim riječnikom znači dvije stvari. Da može izvaditi putovnicu svakoga dana i da ne mora ići na glasanje u Tuzlu. Meni je izrazito veliko zadovoljstvo da danas otvaramo šesti po redu konzulat u Bosni i Hercegovini. Njime ne samo da pružamo konzularne usluge, nego šaljemo važnu političku poruku koju pridajemo Bosni i Hercegovini, koju pridajemo Posavini, ovdje, upravo u ovom kraju, gradu Orašju i svim drugim gradovima i mjestima koje su u ovom konzularnom području i time signaliziramo skrb Hrvatske države, prije svega o svima onima koji će trebati bilo koju konzularnu uslugu Hrvatske države ovdje u konzulatu, ali isto tako svima šaljemo poruku brige o Hrvatima kao konstitutivnom narodu u Bosni i Hercegovini. Stoga smo danas ovdje sretni i zadovoljni da je ovo samo dio mozaika naših odnosa, našeg partnerstva i međusobnog poštovanja. Hrvatska je tu, kao što sam često puta kazao, prijatelj i susjed, najveći zagovornik evropskog puta Bosne i Hercegovine, podupiratelj reformskih napora, zemlja koja želi unaprijediti gospodarsku suradnju, unaprijediti investicije i pridonijeti i stabilnosti i cjelovitosti Bosne i Hercegovine i potpori svim narodima koji ovdje žive i svim građanima Bosne i Hercegovine. Čestitam ministru Grliću Radmanu, njegovim suradnicima, veleposlaniku Saboliću, konzulici Žirantici, gospođi Modrić, a naravno i zahvala vladi i gradu na potpori prigodom uređenja zgrade konzulata i veselim se da je ovako lijepom i toplom danu zajedno otvorimo. Hvala vam. Svjedočimo doista jednom iznimnom i velikom događaju. Prije svega za odnose između Republike Hrvatske i Bosne i Hercegovine, a na poseban način za mještane ove bosanske županije, odnosno bosanske Posavine koji će koristiti usluge ovoga konzulata. Naravno, otvaranjem ovog konzulata ovdje u Orašju otvara se prilika i mogućnost, kao što je to i ministar naglasio, za brže, jednostavnije ostvarenje konzularnih usluga. Međutim, mi nikako i kao politički predstavnici i kao svi oni koji živimo ovdje ne smijemo to promatrati konzularnu djelatnost samo kroz izdavanje određenih osobnih dokumenata, nego doista šire. Kroz razvijanje i učvršćivanje naših odnosa, naše suradnje i na kulturnom, a napose na gospodarskom planu, koja je interes i fokus i kako svih nas koji živimo u Bosni i Hercegovini, a tako i Republici Hrvatskoj, kao članice Evropske unije koje mi težimo. Otvaranje svakog novog diplomatskog ili konzularnog predstavništva naravno da je važan događaj za diplomatsku službu svake države. To je još istaknutije kada je upravo riječ ovdje u Bosni i Hercegovini, naše susjedne i prijateljske države. Hrvatska vlada pokrenula je proširenje mreža konzulata, od kojih su posljednji uspostavljeni 2018. u Vitezu i Livnu. Naravno da je otvaranje ovih konzulata to nije značilo i dovršetak razvoja diplomatskih konzularnih predstavništva Hrvatske u Bosni i Hercegovini, tako da uspostavljanje ovog konzulata u Orašju želimo dodatno ojačati predstavljanje u ovom dijelu Bosne i Hercegovine koji ima neupitno bitnu važnost kako za Hrvate u Bosni i Hercegovini, a osobito ovdje, tako i za Republiku Hrvatsku kao susjednu zemlju, ali zapravo i za sve građane u Bosni i Hercegovini, a osobito u ovom kraju koji je i pogranični. Konzulat u Orašju pokrivaće konzularno područje koje obuhvaća Brčko, Brod, Drventu, Doboj, Domaljavac, Šamac, Doni Žabar, Gradačac, Modrić, Ođar, Pelagećevo, Šamac i Vukosavljev. Njegovo otvaranje će pomoći žiteljima ovoga kraja kako bi mogli dobivati redovitu konzularnu pomoć, usluge, a naravno i svima onima koji budu potražili usluge konzulata Republike Hrvatske u Orašju. Također, otvaranje ovoga konzulata potvrđuje našu opredjeljenost za jačanje svekolikih odnosa s Bosnom i Hercegovinom. Otvorili 6. konzulat, naravno od Veleposlanstvo u Sarajevu, danas ovdje u Orašju. Još jedna poruka podrške, prijateljstva, brige, posvećenosti, ne samo pružanju odgovarajućih diplomatskih i konzularnih usluga ovdje u Orašju, svima koji će trebati te usluga Hrvatske države, a naročito Hrvatima u Bosni i Hercegovini, Hrvatima kao konstitutivnom narodu u Bosni i Hercegovini, nego je to signal želje za unapređivanje daljnjih i političkih i gospodarskih odnosa. 4 milijarde eura razmjene koja je bila prošle godine pokazuje koliko su jedni drugima važni trgovinski partneri. 1,3 milijarde eura investicija iz Hrvatske u Bosnu i Hercegovinu potvrđuju taj interes. Iduće godine bit ćemo sa zadovoljstvom zemlja partner na Bosanskom sajmu. Želimo da Bosna i Hercegovina u reformskim naporima koje poduzima Vijeće ministara predvođeno gospođom Borjanom Krišto što brže ostvari ključne rezultate kako bi Bosna i Hercegovina nakon stjecanja kandidatskog statusa kojeg smo snažno podržali u prosincu prošle godine bila u poziciji da otpočne i pregovore o pristupanju s Evropskom unijom. Sve je to dio onoga što je snažna, kontinuirana, odgovorna politika Republike Hrvatske osnovne vlade koju predvodim 7 godina, da kao prijatelj, partner i susjed budemo najsnažniji zagovornik Bosne i Hercegovine. Stoga zahvaljujem svima, osobito ministru Gordiću Radmanu i njegovim suradnicima i zahvala predsjedniku vlade Bosanske županije gospodinu Topiću, gradonačelniku Oršoviću na potpori prigodom uređenja ove zgrade koju je Hrvatska država u ministarstvu za funkcije konzulata.